2012. godina je na izmaku. Donijela je puno toga. Ono možda najvažnije je da smo dobili novo vodstvo Hrvatskog nogometnog saveza na čelu s Davorom Šukerom u trenutku kad je zaista bilo potrebno. Iza njega je već 150 dana u fotelji HNS-a. Ono što bi izdvojio u svom dosadašnjem mandatu je... Izuzetno sam zadovoljan sa proslavom 100 godina gdje su nam došli svi koji nešto znače u nogometu. Oni koji su od posebnog značaja za hrvatski nogomet, kao što je i predsjednik Šuker, znaju što je u ovom trenutku potrebno kako bi nogomet opet stao na svoje noge i imao svoju pozitivnu priču u Hrvatskoj. Trebamo vratiti neke vjere u nogomet, a to je prije svega sudačka organizacija, trebamo se pobrinuti sa huliganizmom i radimo na tome. A raditi posebno treba na Hrvatskoj ligi. Pozabavit ćemo se s njom, imamo snage, imamo moći i nećemo zabiti glavu u pjesak i dičiti se samo sa A reprezentacijom. Svjestan je Šuker činjenica da... Crnila ima, to ste vidjeli da nam je Platini rekao, a tome moramo se pozabaviti i vlasti u Hrvatskoj, izvršna i zakonodavna vlast. Upravo će se oni morati pobrinuti za Peru Vičana, koji je uvjetno osuđen, a Šuker poručuje. On više nije u izvršnom odboru. Sljedeći potezi HNS-a su već u prvom mjesecu kad se očekuje da se svi sjednu za stol i da se nađe rješenje. Šuker dalje upozorava. Moramo raditi za dobrobit nogometa jer nogomet je vani biznis broj jedan i zašto to ne bi bio kod nas. Utakmica sa Srbijom se bliži. Od velike je važnosti kako za reprezentaciju, tako i za cijelu hrvatsku javnost. Zato predsjednik još jednom poziva. Ajmo napraviti nove projekte za utakmicu sa Srbijom. Ajmo pokazati svijetu tko smo. Pojasnio je i Šuker zašto se nije pojavio na humanitarnoj akciji Vatreno srce, odnosno dodjeli vatrenih krila. Zato što sam bio u Londonu, sređivali smo još neke stvari, jer... Osobno vam mogu reći, dok radimo dvije stvari, tri stvari ne odradimo. Zaista ima puno toga ko šta želimo i možemo promijeniti u hrvatskom nogometu i vjerujte, dajte nam vremena i bit će sve bolje. Šukerovo nepojavljivanje na humanitarnoj akciji izazvalo je dosta polemika i šuškanja oko toga kako su odnosi između njega i izbornika Štimca naglo zahladnjeli. Mislim da je priča neistinita ako je izbornik ima ugovor dvije godine sa 10 bodova, sa dobrim radom, zašto bi to tako bilo? Izbornik Štimac ne treba brinuti za budućnost na klupi Vatrenih, jer ima ono što svaki izbornik treba, a to je... 100% povjerenje od nas i mislim da eto, molim da s ovim mojim intervjuom završimo tu priču. A ovime je uistinu završena priča, jer Osovina Šuker Štimac funkcionira bolje nego ikad. Zavarali su se mnogi ako su pomislili drugačije, jer ovaj dvojac će uvijek biti... Amigos para siempre.